pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video. Znam, nije me bilo neko vrijeme, ali jednostavno sam osjetila da mi je potreban mali odmak i od snimanja i od montiranja, pa sam si uzela odmor. A u ovom videu vam donosim jedan dašak atmosfere s mora u obliku nekoliko nasumičnih scena koje sam usput usnimila mobitelom i neke sadržaje kojima sam se bavila nakon što sam se vratila u Zagreb. Hvala vam na brizi i na željnom iščekivanju novog videa, a ako ste i vi jedni od takvih, evo dočekali ste ga, pa se lijepo udobno smjestite i uživajte. Spomenula sam u prethodnim videima da sam otišla na more, a bila sam kao i uvijek u svom rodnom mjestu Pakoštanima. Ja nisam tip osobe koja voli istraživati obalu i mijenjati lokaciju ljetovanja. Jako sam zahvalna što sam imala sreću da se rodim na baš ovoj točkici svijeta, koja je meni ujedno i najljepša i najdraža i zaista nemam nikakvu potrebu istraživati druge lokacije. Ništa mi nije draže nego buditi se s upravo tim jednim istim pogledom na meni jednostavno prelijepu konstelaciju mora, otoka i pučine. Svakodnevno odlaziti na naše mjesto na plaži, bilo u rano jutro kad je more mirno kao ulje, bilo na njemu dočekati zalazak sunca upravo s desne strane, ujutro doći na moj dragi jaz, da moj Šimi obavi svoj WC, a da se ja bacim u more i obavim svoju jutarnju tjelovježbu, kao i navečer kad se odatle vide valjda sve zvijezde na nebu. Mi volimo rutine, pa je tako naša morska, takva da se uvijek svakodnevno potrudimo, neki put i ne uspijemo, otići na plažu dovoljno rano da se uspijemo isplivati i uživati u jutarnjoj bonaci, miru i tišini do 9 sati. Nakon toga bježimo sa sunca i vraćamo se na plažu tek poslije 4-5, ali zato s nje ne odlazimo dok ne padne mrak, tako da se obično s plaže vraćamo doma oko 10 navečer. Vrijeme u Pakoštanima uglavnom provodimo družeći se s obitelji i prijateljima. Zaista velika je to razlika od našeg života, načina života u Zagrebu, jedna potpuno drugačija dinamika koja naravno ima svoje draži i uvijek ostavlja jedan topao osjećaj u srcu. Da ne pričam više, ostavit ću vas sada da uživate u još nekoliko scena s našeg ljetovanja, među kojima ću vam samo izdvojiti jednu, čisto da objasnim o čemu se radi. Naime, požari koji su nažalost ljeti uobičajeni su nam se ovog ljeta jako približili, pa su jedno popodne kanadari cijelo vrijeme obljetali u blizini plaže dohvaćajući more za gašenje. A ja sam mislila da bi vam možda moglo biti zanimljivo vidjeti kako to izgleda i ujedno izraziti zahvalnost vatrogascima koji cijelo ljeto vrijedno gase te požare, a koji nastaju najčešće ljudskom nepažnjom, pa ovim putem ujedno i podsjećam sve nas da opreza nikad dosta.
a nakon potpuno ljetne morske atmosfere i iznimno visokih temperatura, u Zagrebu nas je dočekalo bablje ljeto. Tu su temperature već bilo osjetno niže i to ne samo po noći, na biljkama se već vidi da su na zalasku, ali svako vrijeme nosi svoje, pa tako i kraj ljeta meni uvijek izvlače, da tako kažem, plodovi kojima je upravo tad vrhunac, smokve i kupine, a počinju dozrijevati i jabuke, tako da se ja srećom uvijek imam čemu radovati. A vjerujte mi, još se više radujem tome što i usred grada, u svom neposrednom susjedstvu, ja mogu pronaći sve njih redom. I znajte da ih ja zovem svojima, jer apsolutno vidim da nikoga ne zanimaju, niti kupine kojih ima duž svih puteljaka, niti smokve koje slobodno rastu neograđene, niti ta jedna jedina jabuka koja tamo stoji usred ničega. Mislim, ne želim se ja, dapače, ja ih sve rado prisvajam, a znam da su i biljke sretne što su nekom korisne. Mislim, da, ja sam stvarno ona luda žena koja priča s biljkama. Slobodno to možete reći, ja se neću ljutiti. I tako je meni ovo razdoblje u godini obilježeno upravo ovakvim šetnjama sa Šimijem, u kojima nas dvoje lagano obiđemo sva naša mjesta i do kraja šetnje napunimo košaricu svježim plodovima koji odmah potom idu u kuhinju, u blender, kako bi nam postali jedan prefini i zdravi smuti za početak dana.
Mislim da dugo nisam nešto čistila u videima, pa sam vam zato odlučila staviti ovaj jedan mali isječak gdje perem suđe od smutija, jer sam se spremala praviti ručak koji je također određen biljkama, ovaj put na mom malom balkonskom vrtu. Naime, nakon što sam se vratila s mora, vrt me je dočekao spreman za berbu i od onda je svaki ručak koji kuham uvjetovan nekom biljkom koju tog dana želim obrati. Tog je dana na redu bio vlasac kojeg jednostavno obožavam jesti s jajima, pa sam taj dan napravila kajganu, a prilog su nam bile samo čeri rečice koje su toliko slatke i ukusne da vam ja to ne mogu opisati. Njih doslovno svakodnevno beremo i jedemo uz valjda sve, a taj osjećaj kad odem na balkon, uberem taj plod ili biljku i potom je spremim za jelo, mene apsolutno svaki put jednako oduševljava i iako definitivno nije ekonomski isplativa, ali svakako je u tom smislu vrijedan svakog uloga u taj moj mali vrt. Evo još jedna stvar koja obilježava kraj ljeta, odnosno kupaće sezone, a to je pranje i pospremanje kupaćih kostima i odjeće za plažu. Ja sam ih naime do sad uvijek pospremala u vrećicu pa onda u ormar, ali sam sad pronašla nešto puno bolje pa sam to naravno htjela podijeliti i s vama. Radi se o mrežaste torbice koju sam jednom kupila samo zato što je bila vrlo jeftina, stajala je pored kase, ali zaista nisam imala pojma što bi s njom, pa mi je tako već duže vrijeme stajala i ne znam koji mi se kliker upalio da sam se nje sjetila baš sad, da probam u nju ugurati sve kostime i još su svi stali, znači bila sam potpuno oduševljena i mislim da je to savršeni organizacijski trik jer na ovaj način roba ostaje prozračna, a nju samo je lako premještati po ormaru i izvaditi za čas. I eto, toliko od mene za ovaj put. Nadam se da ste uživali i pronašli ponešto korisno za sebe. Hvala vam što ste tu, na vašoj brizi i lijepim riječima. Ne zaboravite na palac gore,
a dobrodošlicu želim svim novima na kanalu i ujedno vas pozivam da se pretplatite za više mojih videa. Možete me posjetiti i na Instagramu gdje dijelim više svojih svakodnevnih sadržaja, a sad vam još šaljem jedan veliki zagrljaj i puno vas pozdravljam do sljedećeg videa. Bog!